vrijeme za našeg gosta u jutarnjem programu Televizije Bosne i Hercegovine, Nedim Šuta. Rekoh, Nedim Šuta i Koko. Koko je jedan prekrasni pas. U stvari, to je pasmina američka akita, je li tako? Ispravit će se, ovaj pasmina Šiba Inu. Aha. Ja se ne razumijem baš najbolje. Da. Pa inače, to rijetkost na našim prostorima. Pasmina potiče iz Japana, ali je recimo predak američke akite koje uzgajamo već 15 godina. Da, vi ste u stvari jedini uzgajivač ove pasmine i američke akite u Bosni i Hercegovini. Inače specijalista behavioralne biologije. Imate tih kvalifikacija, zaista ste završili ono što bi se reklo, sve što se moglo završiti od škole. Jedan posebna vrsta posla, raditi sa životinjama na taj način, koliko je suštinski ljubavi i predanosti potrebno jer se radi o živim bićima. Tako je, ali donekle bi vas ispravio, ja u biti radim s ljudima. Da. I radim s ljudima kroz modele koji su potekli iz prirode. U biti kao biolog po vokaciji, meni je sasvim prirodno da svi oni modeli koji se danas koriste, recimo u savremenom životu, su itekako ukradeni, uvjetno rečeno, iz prirode. Tako da moj posao je u biti raditi sa ljudima, odnosno kroz životinje i životinjske modele pomoći ljudima da dođu do nekih spoznaja, odnosno da pronađu sebe u svakom segmentu svog života i budu konformni s tim, sa onim što u stvari jesu. Da se ljudi u suštini dobro osjećaju. Tako je. Jedan od ljudi koji se, evo recimo, uz kućne ljubimce dobro osjeća, a to je priča koja je onako brzo se raširila u javnom prostoru u Bosni i Hercegovini, je Paulo Dybala, argentinski internacionalac, reprezentativac koji igra za Juventus i koji je od vas kupio kućnog ljubimca, a sad ne griješim kad kažem američku akitu. Tako je, tu upravo se. I vrlo interesantna ta priča da je takav jedan, mislim, celebrity, što bi se reklo, u Bosni i Hercegovini nađe za sebe ono što mu odgovara. Interesantno je zato što je priča krenula suštinski od seminara na kojem ste vi predavali u Italiji. Da. Nekako meni uvijek kažu, ja tačno vjerujem da pravi uvijek nađu prave i ovo što se sad dešava je u biti samo posljedica dugotrajnog rada i da je došlo do prepoznavanja, odnosno znate kako to je kod nas. Prepoznaju vas vani, a ovdje živite jedan sasvim normalan život, to je meni okej. Kada je Dybala prvi put pokušao da me kontaktira, ja stvarno nisam znao kome se radi jer fudbal nije sfera u mog interesovanja. Ja jako poštujem sportove, ali jednostavno nemam percepciju i nisam uopšte taj lik. Ja sam spustio slušalicu jer u biti engleski jezik kojim je on komunicirao baš nije bio tečan. Ja sam mislio da me neko zeza i ja sam hladno spustio slušalicu jer uvijek imate neke ljude koji provjeravaju neke stvari i ne volim se igrati tih igrica. Ja sam upravo mislio da je to neko ko želi provjeriti cijenu, ko želi prepoznati planove, tako da sam ja to izignorisao. Međutim, prvobitna priča je potekla od novinarke Sofi, sad sam zaboravio prezime, koja je u stvari Amerikanka, a živi u Italiji, koja je prisustvovala seminaru koji sam ja držao u Vicenziji i napisala jedan sjajan tekst gdje sam ja u biti, kada sam na aerodromu, kada su mi poslali link, ja se rasplakao, jer je meni bilo totalno nevjerovatno da ono što ja pričam godinama sad neko tek vidi. I tu se pojavio Fausto koji je dobar Dybalin prijatelj i u biti tako je počela priča i njihovo interesovanje. Moje dalje oduševljenje bilo koliko su to sasvim normalni, prizemni ljudi. Kad sam ja u stvari skontao o kome se radi, samo kad pogledate Instagram profil i vidite broj followersa, znate da to nije baš za odbacit. Ali recimo njegova pristupačnost i njegove zaručnice Orijane je mene ostavila toliko bez daha da su to totalno ljudi koji žive totalno druge filozofije, a totalno su obični i totalno su prizemni, a mogu recimo... Da, mogu šta hoće i kako hoće. Sad da damo svjetla pozornice, što bi se reklo, i protagonističku ulogu Koku, koji je prekrasan, izgleda malo umoran. Kako se tek probudio? Tek se probudio. Kako su njegove karakteristike? Šta ga čini savršenim kućnim ljubimcem? Koko je jedan jako staložen pas, s obzirom na dobu Koko je, dakle, počeo iz našeg uzgoja, ima 4 mjeseca i ono što je, recimo, jako teško dobiti u ovoj pasmini, jer su to izvorni lovački psi, da se radi o vrlo jednom stabilnom štenetu koji je svjestan svoje posebnosti i tako se i ponaša. Nekako generacijama kad stvarate jedinke sa stabilnim temperamentom, onda stvarate i sjajne kućne ljubimce. Što je u biti najbitnije, jer ja ljudima kažem, sada je pandemija koja nas je zadesila nekako doprinijela da dođe do ekspanzije pet industrije u svim segmentima. Da, potražnja je ogromna. Jako je velika potražnja i cijeli svijet, dakle nije to samo u našoj državi, nego je cijeli svijet bukvalno počeo da se okreće kućnim ljubimcima. Neko to spominje da je to neka era vodolije u biti koja nas tjera u drugu ekspanziju svjesnosti u biti kakve vibracije, odnosno energiju dobijamo od kućnih ljubimaca, ali ono što je evidentno jeste da je pet industrija na koraku da bude vodeća industrija na svijetu. Da, i to opet vi kroz vaš rad, kojim bih volio i naravno da se bavimo još više u nekim od emisija koje dolaze, jer je to nauka. Ovdje smo nekako ponukani tom ulaznom informacijom, naravno da i nas ta vijest o kupovini, akviziciji koja je otišla u Torino, u Italiju, nekako obradovala, onda je direktno povezana sa potražnjom u pet industriji, kako i vi sami govorite. Zaista se nadam da će ljudi, nekad čovjek dobije ovako nenadanu reklamu, propagandu od jednog čovjeka koji je svjetska megazvijezda i da će uticati na to da onda ljudi čuju možda i više ono što vi, kao što ste i sami rekli, godinama govorite. Tako je, meni je prvenstveno drago, ne zbog mene, jer Dr. Wolf je neko ko je, sada ću zvučati malo neskromno, ali u svijetu stvarno veliko ime što se tiče pet industrije. Meni je prije svega ovo jako imponuje zato što je Sarajevo kao moj grad, grad u kojem sam se školovao i odrastao, moj univerzitet na kojem radim, i ova država u biti dobila makar jedan dan da su svi mediji prenijeli u biti da je megazvijezda kupila psa u Bosni i Hercegovini. I nekako kad god odem vani, neću se više truditi da objašnjavam gdje je Bosna i Hercegovina, neću spominjati Jugoslaviju koje više nema. I to je, recimo, meni je ta sentimentalna vrijednost puno značajnija nego što sam ja tu ispao kao neki uzgajnik. Da, tako je, ali to je u biti dio mog posla, jer prvenstveno ja sam naučnik, ja živim za ovo što radim, ja živim za priču koju radim već 15 godina zajedno sa svojim timom koji uključuje Senada i Ivana i Amara, i to je, recimo, bio jedan moj dječački san koji je oživio bukvalno sa ovom pričom. Hvala vam i čestitamo i nastavite. Hvala vam. Nedim Šuta i Koko bili su naši gosti ovoga jutra. Dakle, informacija da je Paulo Dybala, svjetska megazvijezda, igrač Juventusa i reprezentativac Argentine, kupio psa u Sarajevu, obišla je našu zemlju, a i otišla je šire. Kućni ljubimci zaista jesu najbolja moguća zanimacija, a psi sigurno najbolji prijatelj svakog čovjeka.